Komemoracija u čast fra Bonaventure Roka Dude, jednog od najpoznatijih hrvatskih Franjevaca, člana Hrvatske Franjevačke provincije Svetog Čirila i Metoda iz Zagreba, koji je blago u gospodinu preminuo 3. kolovoza u 94. godini života, 76. redovništva i 68. godini svećeništva, održana je 7. kolovoza u crkvi Svetog Franje na Kaptolu u Zagrebu. Njegov život i djelovanje, njegova osobnost i postupci ostavili su dubok trag na sve koji su ga poznavali. Bio je čovjek velikog znanja i velikog srca, ali prije svega skroman i ponizan čovjek koji je iskrena srca služio Bogu i ljudima. Čovjek koji je duboko u sebi živio svoju vjeru, koji je tu vjeru zaista duboko proživljavao, ima i osobitu karizmu da tu vjeru prenese na druge ljude. Želio bi radi službe koju vršim, službe provincijala, u ime sve moje braće reći tome čovjeku hvala i da smo ponosni što smo mogli živjeti s takvim čovjekom i što je takav velik div među nama izrastao. Sudjelovao je i u 5 beatifikacija naših blaženika i slugu Božih. Radio je na beatifikaciji kardinala Stepinca, radio je na pripravi za slugu Božijega oca Vendelina, Alekse Benigara, Ante Antića i Marice Stanković također. Iza njega su ostale debeli dosjeji od negdje po prilici 300, 400, 500 stranica onoga materijala koji on obradio da bi ti ljudi bili proglašeni svetim. Fra Bonaventura Duda zasigurno je posijao silno sjeme dobra koje je nicalo na sve strane. Božju riječ propovjedao je svijetu s velikim zanosom. Je volio ljudima približiti Božju riječ. Htio je baš da ta Božja riječ bude njima bliska i razumljiva. Često je davao i primjere iz svakodnevnog života. Znao je nekako spojiti i društvena događanja i kulturna događanja s Božjom riječju i to je ono što su ljudi voljeli. A onda su tu i oni susreti koje on imao s ljudima i izvan svete mise. On je nekako doživljavao da propovjedaonica nije samo u crkvi, nego je propovjedaonica cijeli njegov život. Htio je na neki način razveseliti kršćansku dušu i dati joj jedan svojevrstan polet da ljudi budu radosni kršćani. Bio je istaknuti hrvatski teolog, bibličar, profesor emeritus Katoličkog bogoslovnog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu, dopisni član Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti. Velika ostavština fra Bonaventure, prije svega tu je onaj prijevod Svetoga pisma iz 1968. godine koji je i nastajao evo u ovom samostanu tu na drugom katu iznad nas, gdje on radio zajedno s fra Jerkom Fučkom i cijelim nizom drugih i bibličara i književnika i lingvista koji su čak bili suprotnih svjetonazora. I tu je opet jedan njegov veliki doprinos društvu našemu, gdje je pokazao da može postojati evo dijalog između najrazličitijih ljudi, da možemo imati neki zajednički cilj oko kojega se svi nekako možemo naći i zajednički raditi. Slušajući fra Bonaventurinu riječ, postajali smo bogati za spoznaje koje su dopunjavale, obogaćivale, mijenjale naša znanja, mijenjale naš odnos prema svetoj mudrosti, mijenjajući s novim spoznajama i našu narav. Fra Bonaventura bio je onaj kojeg su razumjeli i prihvaćali neuki i učeni. Njegove riječi upijali su svi koji su ga slušali, bili vjernici ili ne. Tome je tako jer je bio i izvrstan sugovornik koji uvijek strpljivo slušao drugu stranu i tako prodirao u same dubine ljudske naravi.